Radovi u ulici kardinala Alojzija Stepinca počeli su u veljači, a izvode se u više faza. Službeno riječ je o izgradnji kolektora oborinske odvodnje, rekonstrukciji javne rasvjete i održavanju vodoopskrbnog cjevovoda. Ovaj projekt obuhvaća izgradnju kolektora oborinske odvodnje za ovo područje. Ova ulica je bila po tom pitanju vrlo problematična i išlo se po prioritetima. Dakle, znate da je Vukovarska riješena prošle godine i onda je iduća sad ova kardinala Stepinca. Radovi bi trebali biti gotovi do kraja svibnja. Jedan od ključnih trenutaka bio je obilazak radova 24. veljače, kada je gradonačelnik s metrom u ruci izmjerio poštuje li novo izgrađeni objekt u toj ulici pravilo o udaljenosti od prometnice. Evo, 5,5 je ovdje. Evo vidiš gdje je 5,5, ne možeš ti ovdje? Dakle, jasno je da treba biti 6 metara i da je činjenica da ondje imamo jedna gruba kršenja pravila grada Dubrovnika. Ja mislim da je ovo uz onu zgradu na Gimanu koju uvijek ističem kao jedan od eklatantnih primjera kršenja svega normalnog u našem gradu, ovo je sljedeće. Podsjetimo, utvrđeno je kako je objekt izgrađen u skladu s važećom dozvolom koju je izdao gradski upravni odjel, a jesu li iz grada izvodili sve radove sukladno građevinskoj dozvoli još uvijek nije kristalno jasno, jer na naše upite puna 2 mjeseca nisu odgovarali. Tek danas, nakon našeg podsjetnika na upit koji je poslan 2. ožujka, odgovaraju kako ćemo građevinsku dozvolu na uvid dobiti u ponedjeljak 4. svibnja. Sumnju izaziva opseg radova kao i činjenica kako su neriješeni imovinsko-pravni odnosi zadavali glavobolje svim Frankovićevim prethodnicima koji su tu ulicu namjeravali obnoviti. Iako je najavljeno kako će svi dokumenti biti dostupni javnosti, na stranicama grada dokumenata o ovom projektu nema, već samo obavijest kako je ishođena građevinska dozvola za građenje sustava odvodnje oborinskih voda još u travnju prošle godine. Usto dodajemo kako su uz ulicu postavljeni rubnjaci, zatim porušeni, a onda ponovno postavljeni novi, bez da je jasno zašto je to učinjeno i tko će sve to platiti. I to smo pitali gradsku upravu i ni na taj nam upit još nisu odgovorili, a poslan je još 29. veljače. Uz sve to sad dolazi i prosvjed ogorčenih građana kojima je sporno brisanje 30 parkirališnih mjesta u toj ulici. Kažu kako će to biti mirni prosvjed, a pozvali su i medije da to poprate.